Pri svakom vašem dolasku u bolnicu ćemo napraviti nutritivni probir. To je procjena, praćenje nutritivnog stanja i pravovremena intervencija. Kako ćemo procijeniti vaš nutritivni status? Pomoću upitnika koji su temeljeni na podacima o tjelesnoj masi, odnosno o nenamjernom gubitku na tjelesnoj masi i unosu hrane. Pri prvom dolasku u bolnicu ćemo procijeniti inicijalni i pri svakom idućem dolasku iznova odrediti vaš nutritivni status koji ćemo usporediti sa inicijalnim. Također ćemo procijeniti i eventualne faktore rizika koji su mogli utjecati na gubitak tjelesne mase ili smanjen unos hrane, na primjer neke nuspojave sustavnog liječenja, odnosno kemoterapije kao što su mučnina i povraćanje. A nutritivnom procjenom ćemo pratiti i učinak eventualne terapijske prehrane koja će vam biti preporučena od strane liječnika.